Završnici ovogodišnjeg izdanja turnira Ulica protiv ulice, jedan od najpopularnijih, ako ne i najpopularniji malonogometni turnir ovdje u Hercegovini, pa možemo slobodno reći i šire. Dokaz toga je naravno i mnogo poznatih igrača iz svijeta nogometa, malog nogometa kao i drugih sportova ovdje s prostora Hercegovine koji svake godine dođu tu, nazoče zadnu podršku djeci organizatorima. Jedan od njih već godinama je i Mario Bazna Majca, legenda širokobriješkog nogometa. Mario, pozdravljamo te i ukratko jedan odgovor na ovaj turnir. Pa evo, ne znam ni ja mislim da smo svi svjedoci nečega što treba krasiti nogomet. Od osmijeha, suza, ti dječi, mislim, prvo bi se želio zahvaliti organizatorima i pohvaliti sve za strpljenje i za cijelu ovu organizaciju, jer vidimo svaki dan, ne znam ni ja, preko 500 djece su na pravom mjestu gdje trebaju biti. Znači da konzumiraju taj sport na način na koji ga treba konzumirati, ništa. Nadam se da će ovaj turnir... 60 ekipa ove godine. Da, da će prerast u tradiciju i sve, ja mogu sa više aspekata, prvo kao širokobriježani, gleda, drago mi je da ljudi, da su tu, da su blizu sporta, nogometa, pa s druge strane i moje dijete je bilo tu kao roditelj, znači s te strane gdje je smijeh, suze i ništa. Nadam se da će samo nastaviti u ovom smjeru u kojem su krenuli. Organizatori turnira Ulica protiv ulice. Turnir se evo ove godine bliži samom kraju. Kako su dojmu? Pa dojmu je kao i svake godine. Stvarno, svake godine uživam ovdje gledajući kako ti momci igraju, kako se druže, kako se ponašaju
i svake godine možemo da smo sve veće i veće broje. Nije bilo incidenta? Mi, 9 godina nismo nijedan incidenta. Dobro, koliko je bilo ekipa ove godine na turniru? Ove godine 280. 4 kategorije. Pobjednici. Evo čekamo još pobjed neke. Još tri utakmice finala se igraju trenutno. Vidimo ima djece iz cijele Hercegovine, nisu tu znači samo djeca iz Širokog Brijega, bilo ih je baš sa svih strana. Bilo je djece sa svih strana, iz Kočića, Mostara, iz Gruda, naravno, možda nekih 200 ekipa je široko postavlja sa strane. Iz cijele Hercegovine. Što nam Andro može kazati kao jedan rukometaš, poznat igrač velikog i malog nogometa, ima li talenta tu? On ima talenta, sigurno. Samo ti pogledajte ovo, ne ispade ne znam što je sigurno, koji ima talenta na prešu. Znači, kažem, iz ovog turnira su izašli imena koja trenutno igraju. Veliki nogomet, profesionalno, evo Marić na studiju koji je bio ovdje pobjednik, sad je potpisao za Dinamo, igra Širokog Brijega. Znači, idući Marić i dolazi, sigurno. Čekajmo ga večeras u sastavu, koji je prije 3 godine ovdje osvojio turnir i bio najbolji igrač ovog turnira. Evo, čuli ste ovo, dragi gledatelji, čitatelji našeg portala, ovo je sigurno jedna zanimljiva novost, znači Ante Rebić, hrvatski nogometni reprezentativac, igrač Fiorentine, također je ovdje nastupao, Mirko Marić, igrač koji je nedavno počitao. Peskar ima i stvarno, Marić, Plaći i Vesić, ima stvarno puno imena da ih nabrajamo trenutno. Da. Evo vidimo, ovdje je Marušić Djela, isto nekad veliko nogometno ime ovdje u Širokom Brijegu, jedan od sudaca, kao što su i mnogi drugi bivši poznati igrači sudjelovali u turniru kroz suđenje, vođenje utakmica. Evo ovdje su samo zadnja tri dana i Bazina, pa je tu Stanko Bubalo, Robo Lončar, Djela koji je samo 9 godina non stop, znači na sudi uživati da je gleda kako čovjek onaj, koliko ljubavi pristupa te utakmice. I kako to se... Gotovo je! Naravno, puno je mene, nabrajamo. Evo, evo, 8 do 10, idemo! I previše. Pobjednik su zgledali ljude, 10 minuti kraske, idemo! Od 8 do 10 ostala. Brže. Znači, evo Mabuče, evo! Što možemo poručiti za dalje organiziranje ovog i ovakvih turnira. Ovo će biti vatreno, šlaje! Ovo je obaveza da u budućnosti stvarno se još više potrudimo da napravimo naš jedan kvalitetni turnir. Ako je moguće da je kvalitetni. Pokušat ćemo da se proširimo i da organiziramo ovaj turnir malo i šire, možda u Mostaru i vidjet ćemo još koliko će biti široko, koliko budemo mogli. Ali nam je stvarno ova obaveza, ja sam vas zadužen da to uradimo, da to bude što kvalitetnije izgodno. Mi vam svakako želimo da to na što kvalitetniji, na što bolji način uradimo. Hvala. Gol na gol! 2-0! Asegurači! Nikako da iskoče kroz cijeli turnir. Drugi korner. Ne dajte se stresa, ne dajte se. Hoće li K-Chiefs po treći put osvojiti u svojoj domnoj skupini? Kelly Hey, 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 hey
gore, idemo još da se čuvo nešto, djeli i tako bubao. Doriče mi na drugo mjesto, dosta na mjese. Tako moramo jedni po mjesto do sada do 10 godina. Idemo Stanko će podijeliti isto prvo mjesto do sada do 10. To su sude radosnice, ajmo! Bravo, bravo, bravo! Idemo hlavu! Stanko Budala igra še dobro tatana! Evo sve redne dotacije! Nećemo se skupati! Od 10 do 12, prvo mjesto, Robert Kopp! Odlično su drugo mjesto, odlično! Idemo prvo osigurači, osigurači! Aj vam, dojte, dojte, dojte! Prvo mjesto, 10 do 12 godina! Jeli Robert Kopp! Također igra Sudoko, Hrvodnju Prilovska, a ova sve stavke! Legenda Sudoko Grega! Eto vas tu, još prvo mjesto, svi skupa dimno od teka, ej! Idemo djela, idemo, idemo, to su suze to. Ajmo djela, može, može, djeli se drugo mjesto. But it's been no bed of roses.